Srdečan i veliki pozdrav, danas ćemo se družiti u sicilijansku odbranu i vidjet ćemo još jednu od onih fantastičnih partija. Naša današnja se nastavila na sljedeći način. Nakon pešaka H4 dolazi do razvoja lovca E7, sledi pritisak, sledi pešak uzima, lovac uzima da bi se partija nastavila skakačem C6. Beli i gradamom, a crni pešakom A6. Ovo je prilika da se skloni kralj velikom brokadom, poslije čega je usledilo lovac D7. Usledilo je i F4. Crni odlučuje da razmeni, skakač uzima, dama uzima, da bi nakon toga razvio, prebacio u stvari lovca na C6 i nastavio da vrši pritisak tom dijagonalom možda na belog topa. Zato beli igra topom G1. Dolazi dama na polje A5, poslije čega je razvijan lovac na H3. I nudi se razmena dama. Beli ne želi da menja, povlači se na d3. Slijedi zato b5, slijedi i f5 da bi uslijedio pritisak na skakača, a sa svoje strane također Beli igra lovcem, vrši pritisak na protivničku damu. Zato crni prvo sklanja damu na sigurnje mesto da bi se partija nastavila izlaskom dame c4. Nudi se pravilna razmena, ako pešak uzme skakača, dama uzima lovca. U našoj partiji Crni odlučio da se povuče prvolovcem da bi se partija nastavila još jednim zanimljivim potezom, a potez je umjesto sklanjanja skakača pritisak. Pešak uzima E6 pešaka. Na to je Crni odgovorio pešak uklanja skakača da bi se partija nastavila zanimljivim nastavkom. Top uzima pešaka G7 i pešački lanac Crnoga je kompletno razoren u narednom potezu crni pokušava da forsiranjem napad na damu nešto promijeni, ali Beli povlači damu na polje B3 i to je bila prilika da se bar osvoji pešak na polju B2 da šah, posle čega je Beli prebacio kralja B1. Crni nudi razmenu dama, a Beli nastavlja s pritiskom. Pešak uzima i F7 pešaka dajući šah, potiskuje kralja na f8 da bi nakon napada kraljem na topa Beli stavio i drugog topa na g liniju i na ovaj način zaštitio svog topa. Crni uzima damu i tu smo u kritičnom momentu igre. Sledi neočekivani potez, a potez je lovac h6. Ideja ovog napada je da ako se dama skloni, a dama može recimo da ukloni ovog lovca, top, se pomera i to je kao što vidite mat. Uvidevši ovu opasnost crni igra s kakačem, pokušava da se oslobodi ovog nezgodnog lovca. Ali šta se događa? Dolazi ipak do otkrivenog šaha. Skakač uklanja lovca, top osvaja topa, kralj osvaja pešaka i sledi novi šah. I crni skvata da je nakon ipak ovih razmjena, o na gubitku i odlučuje se da prekine partiju i preda. Naravno da je partija nastavljena. Očigledno pod šahom mora bi da se skloni kraljem, pritom bi pala dama, ali problem bi i nastao jer ne može saštititi sve figure. Imamo pritisak na skakača koji nema slobodnih polja i imamo pritisak po sedmom redu na ova dva lovca. U slučaju da igra lovcem C8 ponudi razmenu, šta bi se dogodilo u narednom potezu, pao bi skakač na polju H6 i možda bi se partija nastavila. Pešak uzima, top daje šah, pomerenje kralja, nova razmena, nakon čega bi Beli osvojio pešaka B2 i naravno stekao veliku prednost i laku pobedu. I zato je crni dostojanstveno predo. Ako se vratimo zanimljivim, našim zanimljivim momentima, vratit ćemo se na potez pešak uzima pešaka. U prvoj zanimljivoj situaciji vidjeli smo da je kralj došao na F8. Šta bi se dogodilo da je crni pokušao da se izvuče kraljem na D8? Moguće bi možda napad lovcem koji forsira jer je ukršteni napad, dva lovca, kralj nema slobodnih polja, jedino moguće je dama uzima i dama uzima bio bi to mat. Znači to nikako ne bi smeo da igra. U partiji je igrano kraljem F8. Došlo je do udvostručivanja topova, posle čega je pala dama i nakon toga Beli sprema napad lovcem i topom priprema matnu kombinaciju. Umjesto toga šta bi se dogodilo da je recimo igro lovcem E6. I tada bi Omogućio protivniku da izvuče damu. Ako se to dogodi, kakva opasnost sada preti crnom? Forsiranje, napad na kralja. Top daje šah, top uzima. Top uzima, daje šah, skakač uzima. Pešak uzima, skakača, promocija u damu i naravno mat. Još jedna fantastična pobjeda Beloga. Ako se vratimo originalnoj partiji, nakon dama uzima damu vidjeli ste da je igrano lovcem H6 i da se crni odlučio da igra skakačem G4 umjesto skakačem G4. Šta bi se dogodilo da je sada igro dama uzima ovog lovca H3 i na ovaj način pokušao da sačuva damu? Dogodilo bi se to što sam vam već najavio, otkriveni šah i naravno to bi bio mat. Ako se vratimo unazad, Šta bi se dogodilo da je u narednom potezu umjesto skakačem g4 igro top uzima ovog lovca? Da li bi na ovaj način nešto sprečio? Naravno, pomerenje topa nije dobro jer se omogućuje napad po, po tom osmom redu, top g8 sa šahom, doduše crni ima dve mogućnosti, jedna je da ukloni ovog topa, ali promocija pešaka u novu damu je mat ili u protivnom ako više volite kralj uklanja pešaka u tom slučaju dolazak drugog topa na g7 je također mat. I to je što se tiče ove zanimljive kombinacije. Vidjeli smo i sve moguće kombinacije koje sam ja našao zanimljive, ako bilo šta imate da dodate, možete u komentaru. Toliko veliki pozdrav do narednog snimka.